Dobrodošli. Ovo će biti tečaj koji će vam omogućiti da primjenjujete fizikalne zakone u vašim stručnim predmetima i poslije u obradi problema koje ćete rješavati. I on je koncipiran na način koji nije fizika srednje škole, nego se bazira na principu modeliranja stvarnosti oko vas, dakle modeliranja konkretnih problema, to jest na principu redukcije i primjene pojednostavljenih modela u vašoj struci. Poanta je u tome da vi znate prepoznati koji fizikalni model primijeniti, kada se neko tijelo ponaša kao harmonički oscilator, na primjer, kada se ponaša kao prigušeni harmonički oscilator, kada se ponaša kao termodinamički objekt, kada se ponaša kao kruto tijelo, kada se ponaša kao kombinirano, kruto, tekuće, plinovito. I da bismo to sve mogli u primjeni spojiti, mi moramo prvo u segmentima gledati osnove modela koje ćemo koristiti i kroz ovaj semestar ćemo izgrađivati sve složenije i složenije primjene i apsolvirati sve složenije i složenije modele. Dakle, ja ću početi od najjednostavnijih stvari, a to su osnovni dinamički i kinematički pojmovi. Konkretno pomak, odnosno put, brzina, ubrzanje, količina gibanja, sila. U primjeni to izgleda ovako. Vi mjerite neku veličinu u prostoru i vremenu. Dakle, ta veličina će za nas u početku biti jednostavno materijalna točka i tada će to mjerenje značiti položaj u jednom trenutku s obzirom na položaj u drugom trenutku, ali mi ćemo imati posla i sa složenijim objektima, kao što su kruta tijela, fluidi, i u tom slučaju onda mi ćemo promatrati gibanje kroz prostor. No, kako god da radili, mi uvijek sve veličine na kraju mjerimo preko položaja u nekom vremenu. Kad gledate ubrzanje, vi ubrzanje također svodite na mjerenje položaja materijalne točke u vremenu. Kad promatrate djelovanje sile, vi isto tako promatrate različite položaje u različitim trenucima neke materijalne točke pod djelovanjem te sile. Najelementarnija matematika koja stoji iza toga je da se u prostoru materijalne točke jedna s obzirom na drugu određuju prema međusobnoj udaljenosti i smjeru u kojem se gibaju, odnosno smjeru u kojem djeluje sila na njih. Dakle, svode se na vektorsku algebru. I ovdje imate prikazano nekoliko vektora i osnovna algebra zbrajanja se svodi na kombinaciju iznosa i smjera vektora po pravilu, na primjer, paralelograma ili trokuta, što ste radili u srednjoj školi. Ovdje imate jedan primjer da je sasvim svejedno da li ćete do vektora E doći zbrajanjem vektora A, B i D ili direktno C i D, gdje je C onda samo oznaka za A plus B. Osim kombinacije vektora sa određenom veličinom, mi možemo promatrati promjenu međusobne udaljenosti dviju čestica, ali po pravcu ili bez promjene smjera djelovanja sile koja na česticu djeluje, odnosno uzrokuje pomak. To onda znači da mi smanjujemo ili produljujemo vektor i to nazivamo operacijom množenja vektora sa skalarom, gdje je skalar jednostavno broj. S tim da ako je taj broj negativan, onda se mijenja i smjer vektora. Vi vidite da je s obzirom na iznos od m ovdje promijenjen smjer po definiciji vektora A. Sljedeću operaciju koju ćemo koristiti je operacija skalarnog umnoška vektora A i B, koji se svodi na projekciju
vektora A na vektor B, a koja je jednaka projekciji vektora B na vektor A. Dakle, to je jednostavno umnožak između iznosa vektora A i vektora B i kosinusa kuta među njima. Dakle, sasvim je svejedno da li ćemo promatrati projekciju vektora A na B ili projekciju vektora B na A. Budući da je ovo po definiciji skalarni umnožak, pa prema tome iznos ostaje isti. To je za razliku od vektorskog umnoška ili vektorskog produkta kojeg kada izgovaramo čitamo kao x, za razliku od skalarnog kojeg čitamo kao in. Dakle, a in b i ax b su dva različita produkta. S tim da je odlika vektorskog produkta to da on nije komutativan. Dakle, dok je a in b jednako b in a, dotle ax b nije jednako bx a. To proizlazi iz definicije koja definira vektorski umnožak vektora a i b po pravilu desne ruke kao vektor. Dakle, ovo ograničenje na kut koji je manji od pi, dakle manji od 180 stupnja, se odnosi na to da kad mi promatramo dva vektora a i b i u smjeru suprotnom od kazaljke na satu je kut za koji je potrebno zakrenuti vektor a da mu se smjer poklopi sa vektorom b manji od 180, onda će axb biti vektor koji će po pravilu desne ruke gledati iz ravnine s gornje strane. Za razliku od toga kad pogledate ovu donju sliku i vidite da je bxa takav da je kut za koji je potrebno zakrenuti u ravnini vektor b da bi se poklopio sa smjerom vektora a veći od 180, morate zamisliti da pređete na drugu stranu ravnine, u ovom slučaju da gledate cijeli problem od ispod ravnine, i u tom slučaju sa donje strane će zakret vektora b do vektora a biti manji od 180, a to će vam definirati pravilo desne ruke tako da će bxa gledati u smjeru suprotnom od vektora axb. Dakle, bit će jednak minus c. Prema tome, naš zaključak je da axb nije jednako bxa, nego da je to minus bxa i da je ta operacija nekomutativna. Ove operacije su vrlo praktične za rješavanje matematičkih problema, ali su istovremeno i esencijalne u fizici. Jedno uredno pisanje jednadžbi za opis fizikalnih problema bez korištenja vektora je nemoguće i vi ćete vidjeti u višim godinama će se problemi svoditi na vektore u prostorima sa i preko 100 dimenzija. Dakle, govorit ćemo više o tenzorima nego o vektorima, ali esencijalno su to i dalje vektori. I svi pojmovi koje ovdje obrađujemo se pojavljuju i tamo, samo na malo drugačiji način. Na primjer, kada promatrate neki vektor i hoćete ga rotirati u ravnini, oko čega ga možete rotirati? Da li ga možete rotirati oko drugog vektora? Ne, jer je u ravnini. Možete ga rotirati samo oko točke. Kad promatrate trodimenzionalni prostor, onda možete vektor rotirati oko drugog vektora. Dakle, praktički rotirate ravninu oko pravca. Kad promatrate četverodimenzionalni prostor, onda rotirate jednu hiperravninu, dakle dvodimenzionalni podprostor, oko druge hiperravnine. Kada promatrate 100-dimenzionalni prostor, onda rotirate opet jednu dvodimenzionalnu hiperravninu i vektore u njoj oko 98-dimenzionalnog prostora koji je preostao nakon što ste oduzeli taj dvodimenzionalni od 100-dimenzionalni. Da vidimo kako funkcioniraju osnovni pojmovi u koordinatnom sustavu. Vi odaberete neki sustav gdje ćete imati
određeno ishodište i određene smjerove koje će vam definirati vektor. Obično su to smjerovi koji su okomiti jedni na druge, dakle Kartezijev sustav. U Kartezijevom sustavu će skalarni produkt izgledati kao što je ovdje pisano, to znate iz srednje škole. I sada treba izvesti jednadžbu ravnine. Dok je isključivo uz geometrijsko poimanje taj izvod relativno kompliciran, vi ovdje vidite da možemo na jednostavan način, ali uz specifično zaključivanje o načinu definicije geometrijskih pojmova pomoću vektora riješiti taj problem praktički u jednom redu. Što je ravnina u vektorskoj definiciji? Ravnina je skup točaka koje pokrivaju vektori u brisanju jednog dijela prostora oko fiksiranog vektora koji je odavde. Na koji način možemo onda promatrati ravninu s obzirom na neku točku izvan te ravnine? Pa tako što ćemo promatrati vektor koji od odabrane točke vodi do svih mogućih točaka te ravnine. Dakle, ako mi promatramo okomiti smjer s obzirom na ravninu koju smo definirali kao skup točaka koje briše vektor koji rotira oko tog smjera, onda vidimo da za bilo koju proizvoljnu točku mi možemo prikazati vektor od ishodišta, dakle od odabrane točke do bilo koje točke na ravnini kao vektor R. I ako tu sad još uvedemo spojnicu između točke A i vrha vektora R, koju ćemo označiti sa M, vidimo da po pravilu sumacije vektora možemo prikazati vektor R kao n plus m. I sad jednostavno pomnožimo skalarno taj izraz sa vektorom n i dobit ćemo R in n da je jednako n in n plus n in m. Ali budući da su n i m okomiti, kosinus od 90 stupnjeva je 0, onda će ovo biti 0. Prema tome mi smo dobili da je R in n jednako n kvadrat. To jest da se može napisati na ovakav način. A to nije ništa drugo nego jednadžba ravnine u 3 dimenzije. Dobro, sad je sljedeći korak u našoj primjeni kako ćemo iskoristiti te veličine da uvedemo dinamiku. To jest da uvedemo kontrolirano pomicanje materijalnih točaka iz jedne točke prostora u drugu. Mi opet cijeli problem svodimo na model prostora oko nas i dinamičkih veličina u njemu. Taj model se zove Newtonova mehanika, no Newtonov zakon je puno općenitiji, to ćemo vidjeti poslije u teoriji relativnosti i u nekoj primjeni, čak i u građevinarstvu. I isto tako u mehanici fluida i može se primijeniti na rješavanje praktički svih problema koje mi imamo u mehanici čestica, fluida, krutih tijela, zbog jednog vrlo jednostavnog razloga. A to je da je sila koja djeluje na materijalne točke uvijek određena izvorom sile i da joj uvijek oponira u tom gibanju masa koju ćemo zvati u tom smislu inercijalnom masom. Kad promatramo materijalnu česticu, onda je to moguće rastaviti u dva dijela na sljedeći način. Mi imamo jedan pojam kojeg zovemo silom, koji je agens gibanja i čije porijeklo za fizikalni opis nije interesantno. Dakle, nije bitno što je sila i odakle je ona potekla, nego kakav ima oblik. To jest, na koji način ona djeluje na promjenu položaja materijalne točke u vremenu. S druge strane, promatramo samo materijalnu točku i njene pomake u prostoru pod djelovanjem takvog agensa i zato vrlo često se te dvije strane Newtonovog drugog zakona pomiješaju i gubi se osjećaj za odvojenost tih dijelova drugog Newtonovog zakona. Konkretno, na primjer, kada god ste promatrali gibanja, vi ste praktički uvijek uvodili gravitacijsku silu. Kad ste promatrali oscilacije, na primjer na opruzi, tu je bila u igri gravitacijska sila. Kad ste promatrali njihalo, to je bila gravitacijska sila. Na kraju se onda gubi osjećaj za ulogu mase zbog toga što postoji jedan univerzalni zakon u prirodi, a to je da je teška masa jednaka inercijalnoj masi i budući da je to
problem za studente, onda se ja odlučio odvojiti ta dva pojma u početku da bi vam pokazao na koji način se masa može pojaviti sa silom koja ne sadrži direktan odnos prema masi. Naime, ako vi pogledate ovaj sistem ovdje, onda ćete vidjeti da na njemu visi uteg. Dakle, vi imate silu opruge koja se opire gravitacijskoj sili, koja međutim nema nikakve veze sa gravitacijom. Da bismo dobili dobar opis drugog Newtonovog zakona i pojmova u njemu, mi ćemo promatrati u ovom slučaju samo jednu silu, tako što ćemo po principu modela odvojiti djelovanje te sile od gravitacijske sile. Na koji način mi to onda radimo? Kada vi promatrate djelovanje na neku materijalnu česticu u jednom smjeru, kada je ta materijalna čestica pod utjecajem druge sile, onda možete spriječiti utjecaj te druge sile na jednostavan način da ćete eliminirati efekte njenog djelovanja. U konkretnom gravitacijskom slučaju to znači da vi držite ovaj uteg na konstantnoj udaljenosti od centra Zemlje. To znači da iako djeluje gravitacijska sila, ona djeluje u okomitom smjeru i neće imati nikakvog utjecaja na ovu česticu pod uvjetom da je ova ravnina koja onemogućuje progib prema dolje bez trenja s obzirom na česticu koja se gibe po njoj, a to smo ovdje postigli. Recimo da u principu nemamo trenje niti zraka, niti nekakvo trenje obzirom na te konce. Mi svodimo naš problem na mjerenje pomaka. Ako ja izvučem ovu oprugu iz položaja ravnoteže, mi moramo moći reći za koliko je sistem bio izvučen iz položaja ravnoteže. Da bismo to mogli, mi moramo uvesti jedinice, to jest mi se moramo dogovoriti da kad ja izvučem to za 10 cm, da vi možete ponoviti taj eksperiment. I to ujedno onda znači da mi moramo na način koji je potpuno neovisan o bilo kakvom odabranom sistemu odabrati i naše jedinice. Reći da je ovo 1 metar, to ne znači ništa zbog toga jer niti jedan kruti objekt ne može zadržati preciznu duljinu, ne samo zbog toga što se rasteže i steže pod različitim temperaturama, već i zbog toga što atomi mogu jednostavno otići s tog objekta ili se atomi drugi mogu pridružiti, da tako kažemo, tom objektu. I to znači onda da će u tijeku vremena naša osnovna standardna jedinica i udaljenost biti čas kraća, čas dulja. Osim toga imamo problem sa preciznošću tog objekta, jer vi ne možete mjeriti niti jedan objekt na preciznost koja je veća od one koja ga određuje s obzirom na atomsku strukturu. Dakle, ne možete ići na dimenzije preciznost pola ili 1/10 duljine atoma. I jedini način da u mjerenju cjelokupnog svemira, mjerenje svemira ne ovisi o tome koliko je naš metar dugačak, nego o onome što je konstantno za cijeli svemir, je taj da mi iskoristimo prirodnu zakonitost i kvantnu mehaniku koja će nam sa preciznošću od 10⁻13 u 300.000 godina odrediti duljinu. To je daleko veća preciznost nego što mi možemo ikada napraviti od bilo kakvog materijala. Dakle, mi jednostavno ne možemo materijal odrezati na 1 metar jer je naša definicija daleko preciznija od bilo kakvog takvog baratanja. Dakle, mi imamo idealan metar. Kako do njega konkretno dolazimo? Tako što koristimo drugi zakon fizike koji nam kaže da je brzina svjetlosti uvijek jednaka i u svim sustavima jednaka. Dakle, kad promatramo 2 fotona, foton se udaljuje od drugog fotona brzinom od 300.000 km u sekundi. Kad promatramo 2 fotona koji putuju jedan prema drugome, jedan s obzirom na drugi putuje brzinom od 300.000 km u sekundi. Kad promatramo foton s obzirom na nas, on prema nama putuje brzinom od 300.000 km u sekundi i od nas isto tako. Dakle, to omogućuje ovu definiciju. Metar je duljina puta koju u vakuumu svjetlost prijeđe za vrijeme od 1/300 milijuna sekundi. I sad još imamo masu koja je
opet fundamentalno vezana uz fizikalno svojstvo materije. Ako mi jednostavno pobrojimo atome u nekom kristalu, pod uvjetom da smo sigurni da to uvijek isti izotop, da ima uvijek jednako protona, neutrona i elektrona, kao u ovom slučaju ugljik, onda mi možemo reći da je 1 kilogram određeni broj tih atoma. Kao što vidite, taj broj je jako precizan, dona 1 atom. To je preciznije od kilograma koji se za sad još uvijek čuva u Sevres, kraj Pariza, i koji ima taj nedostatak da je jedan dan lakši, a drugi dan teži, zbog toga što evaporiraju atomi iz materijala ili dolaze na njega. Koliko god da je on bio u vakuumu, vakuum nikada nije 100%. Konsekvenca tome je, kad bismo mjerili to prema ovakvom prototipu, za nas je to ok, ali kad promatramo šire, onda je to neprihvatljivo zbog toga jer se na taj način mijenja svaki dan kompletna masa cjelokupnog svemira. Jer ako mi masu svemira određujemo prema našem prototipu, onda je to jedna inkonzistencija prema kojem sve mase u svemiru ovise o tom prototipu. I sad kad se vratimo na našu silu, onda možemo promatrati jedan specifični oblik djelovanja na materijalne čestice koji je linearan. Linearan u smislu da ako mi na neku oprugu objesimo neki uteg, onda će se opruga istegnuti za određeni broj dijelova metra kojeg smo definirali, dakle centimetra, u ovom slučaju 20. Ako na oprugu djelujemo i dalje istom takvom silom, onda ćemo imati sve skupa istegnuće 40 i zaboravljajući na činjenicu da smo u ovom pokusu koristili silu koja još nije obrađena, mi možemo utvrditi da je sila kojom se opruga opire istezanju proporcionalna tom istezanju. Dakle, ako početno imamo neku oprugu koja je dugačka R0 i mi je istegnemo vanjskom silom, u onom slučaju je to bila gravitacijska sila, ali ja sam to isto tako mogao napraviti svojom rukom ili na bilo koji drugi mehanički način. Ali ono što nas ovdje zanima je količina, kvantitet pomaka i rastezanja s obzirom na iznos sile. Budući da je sila u opruzi suprotna od pomaka R, mi ćemo tu njihovu međusobnu relaciju napisati kao minus kxr, gdje je k jednostavno broj, skalar, prema onoj definiciji množenja vektora sa skalarom od prije, koji određuje iznos naše sile u smjeru suprotnom od pomaka. Sad možemo promatrati ovaj problem bez naše vanjske sile, dakle vezan uz samu oprugu kao sistem. To je opet način na koji uvodimo modele u prezentiranje opisa ponašanja materijalne čestice. Naime, kada mi otpustimo ovu materijalnu točku, onda ćemo ostaviti sistem samom sebi i elastična sila unutar opruge, koja je linearna, će uzrokovati gibanje tog sustava, kojeg onda nazivamo harmonički oscilator, upravo zbog načina i vrste toga gibanja. Ovo ovdje je drugi Newtonov zakon. Sila koja predstavlja djelovanje opruge na materijalnu točku na njenom kraju ili između njih je F. I ona je oblika F jednako je minus K puta R. I to je onda jednako M puta A. Dakle, ovdje je važno uočiti sljedeće. Kada ste vi u srednjoj školi radili slobodni pad ili težinu i tako dalje, onda ste to opisali na ovakav način. Dakle, rekli ste sila kojom gravitacijsko polje djeluje na masu M je jednaka umnošku mase M i polja G. I sad, kad vas je neko pitao koliki je iznos sile po drugom Newtonovom zakonu s obzirom na efekt koji ta sila ima na materijalnu točku, vi ste rekli F je mg. No, međutim, to nije drugi Newtonov zakon. Drugi Newtonov zakon je da je F koji je mg jednak m puta a. I onda iz ovog slijedi da je a jednako g.
Međutim, mi u ovom našem problemu nemamo ništa slično. Dakle, ubrzanje je ubrzanje materijalne točke na kraju opruge, masa je veličina koja se opire tom ubrzanju, a pomak je udaljenost od položaja ravnoteže koja oscilira prema rješenju ove jednadžbe. Dakle, taj pomak je sinusnog oblika i opruga se ubrzava do srednjeg položaja, nakon toga se usporava pa se ponovno ubrzava i tako dalje po ovoj zakonitosti. Mi ovdje imamo da je frekvencija oscilacije ovisna o masi i o konstanti elastičnosti, dakle da je vrijeme proporcionalno masi. Sad kad promatramo ovu oscilaciju vidimo da relativno kratko vrijeme možemo mjeriti između uzastopnih ponovljenih položaja naše materijalne točke. Ako stavimo materijalnu točku, premda je ovo uteg određenih dimenzija, mi govorimo i dalje o materijalnoj točki, sa većom masom, mi vidimo da je vrijeme puno dulje. Drugim riječima, ta materijalna točka ima puno veći period oscilacija prema onoj jednadžbi. Sad ćemo napraviti pauzu, pa ćemo nastaviti. Da, to nije dobro, zbog toga je amplituda prevelika. Vidite da se on sabija gore, to ne bi smjelo biti, nego samo da malo opustite. Ok, sami upotrebite ovaj drugi od 100. Dobro. Tako. Sad, ja vidim da su se nejednako rastegnuli. Dobro, znači, konstante opruge su različite. Da. Dakle, konstanta elastičnosti je različita. Ok, možete vi sad ponovno staviti svoje ugibanje. I vi također. Ne prejako, tako. Ok. Tu se sad lijepo vidi da je konstantna elastičnost različita, ne?